Otac nije povisio glas kad me pokušao izbrisati. Samo se naslonio na stolac za mojim vlastitim blagovaonskim stolom, pogledao me ravno u oči i rekao: tvoja je dužnost platiti njezinu svadbu. Moja majka je presavila ubrus kao da je riječ o bontonu, a ne o egzekuciji. A Branka, moja mlađa sestra, zadržala je onaj blagi, zadovoljni osmijeh, onaj isti koji nosi cijeli život kad netko drugi treba izgubiti da bi ona mogla pobijediti. Nisam plakala. Nisam molila. Ustala sam, gurnula stolac pod stol i izgovorila najmirniju rečenicu koju sam ikada prevalila preko usta. Imate 24 sata da napustite moju kuću. I to je bio trenutak kad se sve promijenilo. Zovem se Daniela i većinu svog života mislila sam da je čuvanje mira isto što i čuvanje obitelji. Bila sam dijete koje je rano naučilo kako biti tiho, kako rješavati stvari samostalno, kako nikada ne biti problem. Dok su druga djeca žicala roditelje prijevoz do diska, ja sam slagala police u lokalnom marketu pokušavajući uštedjeti dovoljno za prvu godinu izvanrednog studija. Moji roditelji, Ante i Eva, voljeli su govoriti ljudima da su odgojili samostalnu kćer. Ono što nikada nisu spomenuli jest da ta neovisnost nije bila osobina koju su njegovali. Bila je to vještina preživljavanja koju sam morala razviti. A onda je tu bila Branka. Branka, koja je kroz djetinjstvo lebdjela kao da joj svijet duguje meko prizemljenje. Branka, koja je uvijek dobivala veću sobu, ljepše stvari, glasne pohvale i nježna opravdanja. Kad je Ante prije 3 godine izgubio posao u računovodstvu, pojavili su se na mom pragu s 2 kofera i neizrečenim očekivanjem da moj uspjeh znači njihovu sigurnosnu mrežu. Rekli su da će biti privremeno. Privremeno je nekako postalo njihovo useljavanje u moj dom, tako temeljito da se prestao osjećati mojim. Te noći kad su stigli, majka je ušetala ravno u moju kuhinju i počela premještati ladice. Nije pitala. Nije me ni pogledala. Samo je rekla: zahvalit ćeš mi, draga. Učinkovitost je bitna. Ante je preuzeo moj kućni ured u roku od sat vremena, tvrdeći da mu treba prostor za traženje posla, proces koji nikada nisam vidjela da zapravo provodi. A Branka, koja je trebala ostati samo nekoliko dana, ušla je u moju glavnu spavaću sobu, polako se okrenula i rekla: ovo više odgovara mojoj vibri. Do kraja tjedna ja sam bila u staroj gostinskoj sobi na uskom krevetu, koji sam jednom kupila za prijatelje u prolazu. Računi su se udvostručili, pa utrostručili. Netko je stalno namještao grijanje na ugodnih 24 stupnja, kao da vodim luksuzni hotel u Opatiji. Moj auto su posuđivali bez pitanja. Namirnice su nestajale čim bih ih spustila na stol. I kad god bih nježno pokušala razgovarati o podjeli troškova, Eva bi me potapšala po ruci i rekla: obitelj se brine za obitelj. Smiješno kako je obitelj uvijek značila da se ja brinem za njih. Čak i izvan kuće priča se iskrivila. Moja susjeda, gospođa Petrović, povukla me u stranu jednog poslijepodneva sa suosjećanjem u očima. Roditelji su mi rekli da ti je financijski teško, šapnula je. Teško meni, dok sam ja plaćala apsolutno sve. Istinu je bilo nemoguće ignorirati, ali sam sebi govorila da izdržim. To je ono što dobre kćeri rade, zar ne? One se rastežu, savijaju, stvaraju prostor. Tek prije 6 mjeseci, kad sam krenula na seanse kod dr. Lovrića, mog terapeuta, netko je konačno imenovao ono što se događalo. Financijsko zlostavljanje, emocionalna manipulacija i cijeli život uvjetovanja zbog kojeg sam mislila da je ovo normalno. Nisam se još nikome suprotstavila. Nisam bila spremna. Ali počela sam primjećivati sve. Svaki komentar pun prava na tuđe, svaki šaputavi pogled, svaki put kad se Branka ponašala kao da je moja kuća njezino kraljevstvo. I znala sam da nešto dolazi. Promjena nije došla odjednom. Stigla je u malim, gotovo nevidljivim pukotinama, onakvima koje primijetite tek nakon što vas netko nauči kako gledati. Dr. Lovrić mi je tijekom jedne seanse rekao:
Trenirana si da normaliziraš kaos. Počni obraćati pažnju na detalje koje su te naučili ignorirati. Tako sam i učinila i jednom kad sam počela, nisam mogla stati. Počelo je s računima. Jednog subotnjeg jutra sjedila sam za blagovaonskim stolom, istim onim za kojim sam jela dostavu nakon kasnih noći u odvjetničkom uredu i otvorila hrpu uplatnica koje sam izbjegavala. Struja, voda, hrana, gorivo, kućne potrepštine. Svaka stavka se gotovo udvostručila od dana kad se moja obitelj uselila. Zbrojila sam sve 2 put, pa i 3. put. Brojke nisu lagale. Financijski sam uzdržavala 3 odraslih ljudi koji su se ponašali kao da im dugujem životni stil na koji su navikli. Dok sam računala ukupne iznose, Branka je prošetala kroz sobu bosa, skrolajući po mobitelu. Nije pitala što radim. Nije pogledala račune. Samo je otvorila moj hladnjak, uzela mineralnu vodu koju sam čuvala za sebe i rekla: opet smo pri kraju s hranom. Možeš li danas do dućana? Nema molim. Nema ponude da ide sa mnom. Nema svijesti da nije kupila namirnice već 3 godine. Još jedna pukotina. Zatim je došao dan kad se pojavio Nikola, Brankin zaručnik. Stajao je na mojim vratima držeći malu kutiju kolača, pokušavajući biti pristojan. Mogu li razgovarati s tobom na sekundu, Daniela? Pitao je, premještajući se s noge na nogu. Nikola je bio onaj tip čovjeka koji je uvijek pokušavao učiniti pravu stvar, čak i ako nije u potpunosti razumio ljude oko sebe. Izašli smo na terasu. Pročistio je grlo. Branka je stvarno uzbuđena zbog vjenčanja. Tvoji roditelji su spomenuli da bi mogla pomoći s nekim troškovima. Zurila sam u njega, zapanjena što je moja obitelj očito već isplanirala kako potrošiti moj novac. Zašto bi to rekli? Upitala sam. Oklijevao je. Mislim da su pretpostavili da ćeš htjeti doprinijeti jer si stabilna. Stabilna. Ta riječ je sletjela kao šamar. Neuspješna, neradišna. Samo stabilna. Eufemizam koji ljudi koriste kad misle da imaš beskonačan kapacitet za upijanje odgovornosti. Još jedna pukotina, dovoljno glasna da ju je čak i Nikola čuo. Ispričao se prije nego što je otišao, izgledajući iskreno zbunjen tenzijom u koju je ušetao. Zatim je došao trenutak koji je gurnuo pukotinu dublje. Branka je uzela moj auto na cijeli dan bez pitanja, a kad se vratila, suvozačevo sjedalo bilo je zaprljano šminkom. Omoti brze hrane bili su razbacani po podu, a lampica za gorivo je blinkala. Suočila sam se s njom nježno, onako kako sam uvijek radila. Branka, možeš li mi javiti idući put? Trebao mi je auto danas. Trepnula je prema meni, kao da sam progovorila nepoznatim jezikom. Opusti se, Daniela. Jedva da negdje ideš. I nije da si ne možeš priuštiti gorivo. Nije kao da ja to ne mogu. Ta razina prava na tuđe bila je zapanjujuća. Ali najgori trenuci nisu bili oni veliki. Bili su to tihi, svakodnevni podsjetnici da ova kuća više nije moja. Kao Eva koja premješta moju odjeću u drugi ormar jer joj treba više prostora. Kao Ante koji govori gostima: naša kuća ima sjajno prirodno svjetlo. Kao da je platio jednu jedinu ratu kredita. Kao način na koji se Branka rastezala po mom kauču, ostavljajući cipele na stoliću za kavu. Svaki put kad sam prolazila vlastitim hodnikom, osjećala sam se kao duh koji proganja život koji sam sama izgradila. Pa ipak, moj glas je ostao tih. Moje granice su ostale meke. Moj strah od toga da budem nezahvalna kači držao me smrznutom na mjestu sve do jedne večeri na terapiji. Doktor Lovrić se nagnuo naprijed i rekao: jedna rečenica koja je sve otvorila Daniela. Oni nisu zbunjeni. Oni profitiraju. Ta istina je udarila jače od bilo kojeg argumenta koji je moja obitelj mogla iznijeti. Preuokvirila je svako sjećanje, svaku žrtvu, svaku ispriku koju sam dala u njihovo ime. Podzemne struje više nisu bile podzemne. Dizale su se glasno, nemoguće za ignorirati. Nešto je dolazilo. Nešto veliko. Nisam znala kada,
ali znala sam da će trenutak kad brana pukne promijeniti sve. Dogodilo se to u nedjelju navečer. Ona vrsta noći koja je nekad značila obitelj, udobnost, normalnost. Ali u mojoj kući nedjeljni ručkovi postali su nešto sasvim drugo. Predstava, pozornica na kojoj su moji roditelji igrali uloge u koje su htjeli da svijet vjeruje. Mudri, voljeni starješine koji vode svoje odrasle kćeri. Kuhala sam kao i obično, ne zato što je netko pristojno pitao, već zato što je bilo lakše nego slušati Branku kako se žali da su začini čudni svaki put kad bi dotaknula tavu. Napravila sam pečenu piletinu, povrće, jednostavnu salatu. Ništa posebno, samo nešto što bi moglo utišati napetost dovoljno dugo da preživimo obrok. Ali osjetila sam to istog trena kad su sjeli, taj šum u sobi, poput oluje koja se skuplja iza zatvorenih prozora. Brankin osmijeh bio je previše sladak, previše uvježban. Antin pogled zadržao se na meni sekundu predugo. Eva je neprestano zaglađivala ubrus, a oči su joj letjele između nas troje. Nešto je dolazilo. Jeli smo u tišini nekoliko minuta. Pokušavala sam disati normalno, pretvarati se da piletina nema okus po strahu. Tada je Ante pročistio grlo, jedno od onih teških performativnih nakašljavanja, onakvo kakvo je koristio kad je želio zapovijedati prostorijom. Spustio je vilicu polako, s namjernom preciznošću. Daniela, počeo je. Moramo razgovarati o vjenčanju. Eto ga. Vrata oluje su se odškrinula. Zadržala sam miran glas. Što s njim? Prije nego što je mogao odgovoriti, Eva je uskočila s kiselim osmijehom. Svi smo razmišljali o tome koliko je ovaj trenutak važan za Branku. Vjenčanje je događaj koji se događa jednom u životu. Zaslužuje da bude napravljeno kako treba. Brankina vilica strugala je po tanjuru dok je rezala piletinu, očiju uperenih u mene. Onaj isti mali cinični smiješak koji je nosila kao dijete kad bi uzimala nešto što nije njezino. Ante se nagnuo naprijed. Tvoja je dužnost pomoći sestri. Riječ dužnost me pogodila kao hladna ruka oko vrata. Trepnula sam. Pomoći joj? Kako? Eva je ispustila tihi smijeh, kao da sam dramatična. Daniela, ti si odvjetnica. Imaš stabilan posao. Financijski doprinos bi trebao biti stvar zdravog razuma. Osjetila sam kako mi srce ubrzava. O kojem iznosu govorimo? Branka je bila ta koja je odgovorila. 28.000 eura, rekla je jednako ležerno, kao da me traži da joj dodam sol. 28.000 eura. Moj fond za hitne slučajeve. Godine rada, jedina sigurnosna mreža koju sam imala. Pokušala sam progutati knedlu, ali grlo mi se stegnulo. To je puno novca. Antin glas je otvrdnuo. Obitelj zaslužuje ulaganje. A ako ne mogu, pitala sam tiho. Pogledao me mrtav hladan u oči. Onda moraš doprinijeti obitelji. Ako nećeš, nestani odavde zauvijek. Dah mi je napustio tijelo u jednom oštrom izdahu. Nestati iz vlastitog doma. Doma koji sam ja plaćala dok su oni živjeli besplatno 3 godine. Branka nije trepnula. Nije se pomaknula. Nije se čak ni pretvarala da joj je neugodno. Samo se smiješila. Sitno, samodopadno, pobjednički. Nešto je u meni puklo. Ne glasno, ne nasilno. Bio je to tihi, precizni lom, poput pucanja tankog komada stakla. Dugi trenutak nitko nije govorio. Moji roditelji su buljili u mene, kao da čekaju da se ispričam što se nisam dovoljno brzo složila. Branka je vrtjela čašu vina držeći je za stalak, pjevušeći sebi u bradu. A sve o čemu sam mogla razmišljati bilo je: oni stvarno vjeruju da postojim kako bih im služila. Glas dr. Lovrića odjekivao mi je u glavi. Oni nisu zbunjeni. Oni profitiraju. Spustila sam vilicu. Ruka mi više nije drhtala. Prvi put u godinama otkucaji srca su mi se usporili umjesto da jure. Tijelo mi se umirilo. Mi se razbistrio. Ustala sam. Evine oči su se lagano raširile. Ante je podigao obrvu. Branka je nagnula glavu, gotovo zabavljena. Pogledala sam svakog od njih
jednog po jednog, puštajući da se tišina rastegne sve dok čak i Brankin cinični osmijeh nije posustao. Tada sam najmirnijim glasom koji sam ikad imala rekla: imate 24 sata da napustite moju kuću. Soba je pukla. Ante je skočio na noge. Ti nezahvalna. Podigla sam ruku. Stao je usred rečenice. Eva je tiho dahnula, rukom preko usta, kao da ne može vjerovati da sam prestala biti njihova marioneta. Brankin osmijeh je nestao, zamijenjen nečim oštrim, šokom, a zatim bijesom. Ne možeš biti ozbiljna, rekla je. Jesam. Ne možeš samo... Mogu i hoću. Prvi put, nitko od njih nije imao pripremljene replike. Nitko od njih nije znao što reći. Gledali su se, čekajući da netko preuzme vodstvo u scenariju koji su izvodili cijeli moj život. Ali scenarij je nestao, spaljen do temelja. Gurnula sam stolac natrag pod stol, zaglađujući ubrus koji nikad nisam stigla iskoristiti. Imate vremena do sutra navečer. Nakon toga mijenjam brave. Nisam povisila glas. Nisam se branila. Nisam objašnjavala. Jednostavno sam izašla iz sobe, iz krivnje, iz obveze, iz cijelog života smanjivanja same sebe. Iza sebe sam čula Branku kako šapće. Poludjela je. Ante je mrmljao nešto o poštovanju. Eva je jecala u ubrus, ali ništa od toga nije bilo važno. Oluja je napokon pukla i jednom za promjenu ja nisam bila ta koja se u njoj utapa. Nisam spavala te noći. Ne zato što sam se bojala onoga što sam učinila, već zato što se prvi put u 3 godine kuća činila kao da ponovno pripada meni. Svaki škripaj u podu, svaki šum grijalice, svaka sjena na zidu podsjećali su me da je ovo moj prostor, a ne pozornica za tuđu bahatost. Sjedila sam u prigušenom svjetlu dnevne sobe, nogu podvijenih pod sebe na kauču koji je Branka uvijek uzurpirala i pustila da se tišina slegne. Prava tišina, ne ona koju prekidaju Brankini tračerski pozivi ili Antin TV koji trešti golf turnire ili Evini stalni komentari o tome kako bi se dom trebao voditi. U 2 sata ujutro otvorila sam laptop i pregledala sve što sam pravno znala o izbacivanju dugoročnih gostiju. Kao odvjetnica za kazneno pravo, imovinsko pravo nije bila moja specijalnost, ali nisam trebala specijalizaciju da bih znala da sam debelo unutar svojih prava. Nisu bili stanari, nisu imali ugovor, nisu plaćali ništa, nisu doprinosili ničemu. Do 3 sata ujutro dogovorila sam bravara za sljedeću večer. Do 4 sata ujutro napravila sam popis svakog predmeta u kući koji je bio moj, a to je bilo gotovo sve. Do 6 sati ujutro skuhala sam kavu i zurila kroz prozor dok je sunce izlazilo, bojeći nebo u meke narančaste boje koje nisam primjećivala mjesecima. Točno u 7 sati ujutro odšetala sam niz hodnik i pokucala na vrata glavne spavaće sobe. Moje spavaće sobe, one za koju je Branka tvrdila da odgovara njenoj vibri prvi tjedan kad su se uselili. Ante je otvorio vrata noseći ogrtač koji nije bio njegov. Onaj koji sam kupila godinama ranije u butiku u centru. Au, lice mu je bilo podbuhlo i iziritirano. Što sad? Otresao se. Podsjećam te, rekla sam glasom mirnim i postojanim, istim onim glasom kojim sam se obraćala sucima. Imate još 12 sati, prezirno je frknuo. Dramatična si. Ne, rekla sam. Bila sam strpljiva. Sada doživljavaš razliku. Iza njega Branka je sjedila uspravno u krevetu, raščupane kose i razrogačenih očiju. Stvarno to radiš? Zahtijevala je. Da. Eva se pojavila na vratima kupaonice u hodniku, stežući svoj ogrtač kao da je u lošoj predstavi. Daniela, dušo, nemoj raditi nešto zbog čega ćeš požaliti. Pogledala sam je ravno. Žalim što sam dopustila da ode ovako daleko. I onda sam otišla. Proveli su jutro u kaosu. Tihom kaosu, onom gdje su šapati glasniji od krikova. Vrata su se otvarala i zatvarala, koferi su se zakopčavali, ormarići su lupali, ali nitko mi nije prilazio. Do podneva. Njihova strategija se promijenila. Okupili su se u dnevnoj sobi poput tribunala.
Ante je sjedio nagnut naprijed, ruku spojenih u piramidu. Eva je čučala na rubu kauča, s tragovima suza na obrazima. Branka je čvrsto prekrižila ruke, lica iskrivljenog udurenja koje sam gledala cijeli život. Daniela, počeo je Ante. Mislimo da trebaš promisliti. Ne, rekla sam jednostavno. Eva je pokušala sljedeća. Kamo ćemo? Nemamo ušteđevine, nemamo plan. Ovo je okrutno. Okrutno? Ta riječ me skoro natjerala na smijeh. Zurila sam u nju. Uselili ste se u moj dom bez pitanja. Uzeli ste moju sobu, moj ured, moj novac pune 3 godine. I ja sam šutjela. Sad postavim jednu granicu i odjednom sam ja okrutna. Branka je skočila na noge. Ljubomorna si. To je to. Ne želiš da imam prekrasno vjenčanje jer ne možeš podnijeti da meni stvari dolaze lako. Ustala sam presporo, puštajući trenutak da diše. Nisam ljubomorna, Branka. Iscrpljena sam. Trepnula je, zbunjena. To nije bio scenarij koji je uvježbala. Antin glas se povisio. Obitelj se drži zajedno. Ne izbacuješ obitelj. Nisam vas ja izbacila, rekla sam. Dali ste mi izbor za večerom. Plati ili nestani. Samo niste očekivali da ću odabrati sebe. Soba se umirila. Nitko nije imao odgovor na to. Do ranih večernjih sati još su bili tamo, još su se svađali, molili, pretvarali se da posljedice nisu stvarne. Pa sam uzela mobitel, okrenula broj i pustila ih da čuju zvonjavu. Antino lice je izgubilo boju. Policija, izvolite, javio se dispečer. Ali prije nego što sam mogla reći riječ, Antina ruka je poletjela u zrak u znak predaje. Dobro, prosiktao je. Idemo. Sljedeća 2 sata gledala sam ih kako se pakiraju. Ne s ljutnjom, ne sa zadovoljstvom, već s jasnoćom. Eva je zamotala posuđe koje je kupila bez pitanja, mrmljajući o tome kako si nezahvalna ispala. Ante je gazio kroz kuću kao da napušta kraljevstvo kojim je vladao. Branka je zalupila ladicama komode tako glasno da sam mislila da će puknuti, ali što su bili glasniji, to sam se ja osjećala mirnije. Čudan, dubok mir, onaj koji se slegne kad se napokon prestaneš utapati. U 21 sat i 23 minute stajali su na ulaznim vratima sa svojim torbama. Eva se okrenula prema meni, očiju sjajnih od suza. Nadam se da si sretna, šapnula je. Nadam se da ću biti, rekla sam. Branka me nije pogledala. Nikolin auto stao je uz rubnjak i ona je odjurila prema njemu bez riječi. Ante je oklijevao, stisnutih čeljusti, a zatim zakoračio u hladnu noć bez drugog pogleda. Zatvorila sam vrata za njima, zaključala ih, naslonila čelo na drvo i prvi put u godinama kuća je bila moja, zrak je bio moj, tišina je bila moja. Prošetala sam kroz svaku sobu koju su preuzeli, spavaču, ured, kuhinju. Bilo je ogrebotina i mrlja, ali ispod svega toga kosti mog života su još bile tamo. Udahnula sam polako, stabilno. Mir nije stigao kao slavlje, stigao je kao dugi izdah, onaj za koji nisam ni znala da ga držim 3 godine. Prvo jutro u samoći činilo se nestvarnim. Probudila sam se očekujući korake u hodniku. Brankin glas kako odjekuje kroz zidove, Antin kašalj, Evino zveckanje posuđem koje nikad poslije nije oprala. Ali nije bilo ničega, samo tiho zujanje grijanja i mrlja sunčeve svjetlosti koja je grijala podnožje mog kreveta. Mog kreveta u mojoj spavačoj sobi, napokon vraćenoj. Skuhala sam kavu u tihoj kuhinji. Pravoj tišini. Ne onoj napetoj, performativnoj vrsti pod kojom smo se svi gušili. Nisam žurila. Nisam hodala na prstima. Nisam se pripremala za prigovor onog trena kad spustim šalicu. Kasnije tog tjedna svratila je Ruža. Stajala je na vratima gledajući okolo, kao da prvi put vidi kuću. Nisam shvaćala koliko je ovdje bilo teško, promrmljala je. Ali sada, Daniela, izgledaš 10 godina mlađe. Nisam to sama primijetila, ali bila je u pravu. Kuća je disala, a disala sam i ja. Računi su se smanjili na normalu.
Hladnjak je ostajao pun. Auto je stajao tamo gdje sam ga parkirala. A tišina, Bože, tišina je djelovala kao lijek. Onda, gotovo 3 tjedna nakon što su otišli, telefon je zazvonio u 2 sata i 8 minuta ujutro. Znala sam tko je i prije nego sam pogledala. Branka. Glas joj je drhtao onog trena kad sam se javila. Daniela, trebam pomoć. Te riječi su me pogodile jače nego ultimatum ikad prije, jer su bile stvarne. Ne manipulativne, ne bahate. Pravi strah, pravi očaj. Što nije u redu? Pitala sam. Drhtav udah. Trudna sam. Srce mi je potonulo, ne iz panike, nego iz prepoznavanja. Ovo je bio trenutak koji je moja obitelj uvijek koristila da me povuče natrag. Kriza, molba, zahtjev umotan u ranjivost. Ne mogu si priuštiti ništa, šapnula je. Ni preglede, ni stanarinu, ništa. Ne znam što da radim. Molim te, trebam te. Stari instinkt je prokuljao. Popravi to. Spasi je. Progutaj sebe da ona može disati. Ali glas doktora Lovrića postao je glasniji. Ako je spasiš od njezinih izbora, nikada neće naučiti stajati. Uspravila sam se smirujući glas. Branka, žao mi je što si uplašena. Stvarno mi je žao. Ali ja više ne mogu biti tvoja jedina sigurnosna mreža. Tihi jecaj. Znači, napuštaš me? Ne, rekla sam blago. Dajem ti resurse, ne svoj život. Rekla sam joj za programe, opcije pomoći, mjesta koja pomažu ženama točno u njezinoj situaciji, praktični koraci, ne samo žrtvovanje. Plakala je jače. Onda je linija utihnula. Nije rekla doviđenja. Nisam nazvala natrag. U tjednima koji su uslijedili, novosti su curile kroz obiteljske kanale. Branka se uselila u program podrške za majke. Našla je honorarni posao u vrtiću. Snalazila se. Ne savršeno, ne graciozno, ali se snalazila. I prvi put radila je to bez da sam se ja slamala da bih je držala. Granice se ne osjećaju pobjedonosno. Osjećaju se čisto. Ponekad bolno, ali čisto. Prošla je godina dana od te noći u mojoj blagovaonici. Moji roditelji sada unajmljuju skroman studio u sjevernom dijelu grada. Ante radi honorarno u trgovini željezarijom. Eva radi unos podataka od kuće. Ne cvjetaju, ali stoje na vlastitim nogama, možda prvi put u desetljećima. Branka je rodila dječačića. Vidjela sam samo fotografije koje mi je potiho proslijedila baka, ali izgleda zdravo, mirno, nedirnuto bitkama koje su oblikovale odrasle oko njega. Branka se i dalje bori, ali radi, uči i radi to bez pretpostavke da će netko drugi žrtvovati svoj život kako bi ona izbjegla neugodnost. Što se mene tiče, moj dom je tih. Moja ušteđevina je netaknuta. Moja jutra su ponovno moja. Prvi put gradim život koji ne zahtijeva da se smanjujem kako bih napravila mjesta za ljude koji nikada nisu planirali napraviti mjesta za mene. Ako ova priča pogađa nešto poznato u vama, recite mi odakle slušate. I ako ste ikada morali odabrati sebe, podijelite svoju priču ispod. Svakako se pretplatite. Ne želite propustiti ono što slijedi.